Iza tvrtke Brodska Posavina još je jedna dobra poslovna godina, iako prilično teška, ipak uspješna jer posla su imali diljem Hrvatske. Istaknuo je sinoć direktor Brodske Posavine Krešimir Bogunović u prigodi blagdanskog susreta svih djelatnika, poslovnih partnera i prijatelja te slavonsko-brodske tvrtke za vodno-komunalne djelatnosti, koja trenutačno zapošljava oko 160 ljudi. Imali smo dosta posla, puno smo radili, preživjeli smo ih kao i puno firmi u ovoj našoj branši. Nedostatak natječaja koji je bio zadnje dvije godine se odrazio ove godine na poslovanje, ali ono što smo imali radili smo i ono možda što je još najzanimljivije, najbolje, da puno onoga što smo ove godine započeli, ugovore nam traju i za sljedeću godinu, tako da već sada možemo reći da za sljedeću godinu imamo dosta ugovorenog posla, čak više nego što smo cijelu ovu godinu imali i radili. Ali i ovakva kakva je, preživjeli smo ju, odradili smo sve što je, ili uglavnom sve što je bilo planirano, tako da na kraju krajeva možemo reći da smo evo i zadovoljni. Gradilište na savskom nasipu u Račinovcima, u Štitaru i u Klakaru, te na obalu utvrdi Save u Slavonskom Brodu, neka su od najvećih ovogodišnjih projekata, a u godini koja dolazi očekuju nove poslovne ugovore, pa i otvaranje novih radnih mjesta. Za dva mjeseca otvaramo jedno veliko gradilište koje će trajati i tri godine u Varaždinu, gdje smo dobili jedan veliki posao. I tamo ćemo ići raditi, tako da će nam već sada ono što znamo što ima ugovorenog posla i trebati i dosta ljudi i svakako ćemo zapošljavati već vrlo rano, ne čekati tamo peti mjesec, već sada početkom godine. Dugogodišnji direktor Brodske Posavine, danas saborski zastupnik Pero Ćosić, istaknuo je zadovoljstvo kontinuitetom stabilnog poslovanja tvrtke. Ja sam, kao što znate, već dvije godine u Saboru i nisam više direktor ove tvrtke, ali mislim da su moje nekako i misli i oči usmjerene na tvrtku Brodska Posavina, kako na očuvanje jedne radne navika, discipline i svega toga, ali tako i očuvanje jedne dobre atmosfere, jedne dobre klime, jer ja volim uvijek govoriti da smo jedna velika obitelj koja je nekim zajedničkim naporima, zajedničkim radom, marljivošću, idemo i guramo. I guramo dalje. To mi je želja da ova tvrtka i dalje napreduje. A sve to doprinosi ukupnoj gospodarskoj slici Brodsko-posavske županije. Evo, mogu reći da je tvrtka Brodska Posavina d.d. zasigurno spada u gornji vrh tvrtki po kvaliteti u našoj županiji. To je tvrtka koja je iznimno stabilna, dobro posluje cijeli niz godina, ostvaruje pozitivne financijske rezultate, zapošljava značajan broj ljudi, radi u djelatnosti vodno-komunalnog gospodarstva, ima relativno dobru poziciju u smislu poslova u svojoj branši, ali obzirom da je vrlo konkurentna, onda to nije ni čudo. Sigurno da ona značajno doprinosi ukupnim gospodarskim rezultatima Brodsko-posavske županije i u svim onim drugim bitnim pokazateljima i u broju zaposlenih i tako. Dodijeljene su i nagrade djelatnicima s dugogodišnjim stažom. Jedan od njih je i Željko Gruberić, koji nakon 40 godina rada u Brodskoj Posavini uskoro ide u mirovinu. Radio sam pretežito na kadrovskim poslovima od 77. godine do danas i evo, spremam se za mirovinu polako. Znači punih 40 godina? Da. I kako je bilo raditi sve te godine u Brodskoj Posavini? Pa bilo je lijepih dana, bilo je ružnih dana, kao i općenito u životu, jel? Međutim, sve u svemu, kad sam ostao tolike godine, znači da je to ipak bilo više boljega nego lošijega, jel? U svakom slučaju, jel? Dobre poslovne rezultate djelatnici Brodske Posavine proslavili su sinoć na tradicionalnom blagdanskom domjenku, a za dobru zabavu pobrinuo se tamburaški sastav BRD Band.